Dobro jutro. Prije nego što krenemo na našu prvu jutrošnju temu, dvije informacije. Jedna, da nema vode u ulici Lozica na području Dubrave zbog puknuća cjevovoda. Radovi su počeli pa sada prije 15 do 20 minuta i dok se ne popravi kvar, jedna cisterna s pitkom vodom trebala bi biti u ulici. S druge strane, oni koji se oslanjaju na Zetove autobusne linije 310, 319 i 335, trebate znati da te linije od danas voze izmijenjenom trasom sve do kraja radova do 27. rujna. E sad, kao što možete vidjeti, mi smo u radnom okruženju. Smo došli u studentski dom Stjepan Radić kako bismo provjerili kako napreduju radovi u ovome studentskome domu u okviru velikih radova koji se rade na ovom i na još jednom studentskom domu. Gospođa Ružica Rajšić, pomoćnica ravnatelja SC-a za smještaj, jutro s nama. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i našim gledateljima. Prigoda odlična, osim ovih radova, jedna soba koja je gotova i koja pokazuje kako će izgledati sve ostale. Pa evo, slikom ću kolegu zamoliti da pokažete sobu, a vas pitati što ste sve u nju smjestili i što još možda nedostaje. Pa upravo smo u Stjepanu Radiću, jednu smo napravili oglednu sobu kako bi vidjeli svi koji su zainteresirani, a prvenstveno studenti koji jedva čekaju vidjeti šta će ih dočekati u novim sobama. Nova soba je opremljena sa novim namještajem, nove su postavljeni prozori, dolje podovi. To je jedna ogledna kako će izgledati sve identično sobe u ovih 7 paviljona koliko se radi na Stjepanu Radiću. A najveća novost je u sobi hladnja koju će dobiti svaka soba opremljena. To će veseliti sve studente. Slikom ćemo i dalje pokazivati ovu sobu. Nema baš puno mjesta za kretanje, tako da ćemo doći ovako tu malo do vrata. A vas ću pitati, jesu li radovi, možemo malo zapravo i ući, jesu li radovi onako u tijeku kako treba, ide li sve po planu? Pa evo, kako i sami vidite, mi smo sa radovima počeli 28. i po planu svih dnevnika, građevinskih nadzora i svih ostalih radovi teku u predviđenim planovima. Sve bi trebalo biti gotovo negdje tamo do Božića. Malo ćemo i zaviriti u ove ormare da vidimo da li se možda nešto krije unutra. A evo, posteljina je spremna. Hoće li se studenti useljavati dio po dio kako paviljoni budu gotovi ili će svi tek za Božić ući unutra? Pa mi se sad nalazimo u Stjepanu Radiću. Isti radovi takvi traju i u studentskom naselju Cvjetno naselje. Znači, tamo se radi, renovira 8 paviljona, ovdje 7 paviljona, što znači ukupno 4.500 studenata je trenutno ostalo bez smještaja. Mi smo njima obećali da će to biti božićni poklon i toga se držimo i vjerujemo da ćemo ih useljavati onog momenta kako što bude gotovo. Moram vas još pitati, ove nove sobe ipak će biti nešto skuplje od dosadašnjeg smještaja u domu. Znaju li se cijene već? Pa okvirne cijene se znaju, znači bit će pokategorizirano, znači ova soba će ostati u Stjepanu Radiću, sobe iste socijalne kategorije, znači zajedničke kupaone, zajednički sanitarni čvorovi, jedino renovirano kompletno od stropa do poda i sa okolišem. Cvjetno naselje postiće višu kategoriju, znači tamo će svaka soba imati svoju vlastitu kupaonu i sanitarni čvor i na svakom drugom katu čajnu kuhinju. Znači, sukladno nekim kategorijama smještaja formirat će se i cijene. Mi nastojimo da u studentskom centru zagađujemo cijenu, znači cijene će se kretati od 400 kuna do 750 kuna, zavisi od kategorije smještaja i onog momenta kad bude obnovljena i spremna za useljenje. Gospođo Rajšić, hvala vam puno. Toliko s jednog gradilišta od nas za danas u Zagrebu. Jelena, samo jedna zamolba kratka, s obzirom da je došlo do jednog tehničkog sad prijepora između tebe i nas. Jel možeš samo ponoviti cijene? Nismo čuli dobro, barem ja. Ne zna se još. Cijene će ovisiti o kategoriji sobe, a otprilike između 400 i 750 kuna. Tako je. Super, hvala ti lijepa. Da, to su moje izvan nastavne aktivnosti. Dobro vam jutro još jednom. Porazan prilično podatak da 59% ljudi Europske unije gotovo nikad ili jako rijetko vježba. Mi smo odlučili pronaći ljude koji se nalaze u drugom dijelu te statistike i koji vježbaju unatoč tome što su zaposleni, što prilično puno rade, kako bismo najavili jednu posebnu utrku, hajmo reći to utrku poslovnjaka, službeno B2B run. B2B je u principu kratica za business to business. Dvoje ljudi sa mnom jutros kako bismo najavili tu utrku, krenut ću od dame. Dijana Veturelli kao inicijatorica utrke, dobro jutro. Dobro jutro. I s druge strane Robert Franjković kao organizator utrke, dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama.
E sad, iza nas tu prilično prazna zelena livada, budući da sve kreće danas u 18 sati. Tu iza mojih leđa će se nalaziti šatori za presvlačenje, a iza vaših start utrke, je li tako? Tako je. Kroz nekih sat i pol će ovdje već nastati gužva, počet će se postavljati šatori, počet će se postavljati prostor starta i cilja, nakon toga će se označavati staza. U principu sve će se događati ovdje, a sama staza je dugačka 2,5 km. Ukupno se trči 5 km, znači 2 kruga i prolazi kroz kompletan park Maksimir. Vrlo je zanimljiva i nije pretjerano zahtjevna. Dijana, vi ste inicijatorica, inače rekreativno trčite već neki niz godina. Koliki niz godina? Pa nije tako dugo, 2 godine. A dobro, nema veze, duže nego što recimo ja trčim. Predviđali ste nekako da bi vam se moglo prijaviti između 300 do 500 ljudi. Na kraju su prijave zaključene prije 10 dana sa 1000 i nešto prijavljenih. Točno, u biti htjeli smo pokrenuti priču i vidjeti kako dišu hrvatske kompanije na ovakvu jednu poslovnu utrku i bili smo iznenađeni kada su se počeli masovno prijavljivati, kada smo shvatili da će se brojka približiti tisućici, a s obzirom na kapacitete Maksimira morali smo stopirati prijave. Ovo je posebna utrka baš zato što je riječ o poslovnim ljudima i to ste kroz različite tvrtke oglasili, odnosno privukli one ljude koji rade od recimo 9 do 6 popodne. Kako ste uopće došli na ideju baš da poslovnjake uključite? Pa u principu preko 20 godina sam u tom poslovnom svijetu i baš u korporativu, jako puno sa korporacijama radimo i kako mi je interna komunikacija jedan od dijelova sa kojima se bavim, vidim kako ima jako puno problema sa podizanjem motivacije i učinkovitosti djelatnika. A kada pričamo baš o učinkovitosti, ona je i usko vezana uz psihofizičko stanje ljudi. A taj sjedilački način života koji nam je nekako postao uobičajen, nam onemogućava da se krećemo, teško uopće možemo to ugurati u naš raspored i onda smo mislili, ok, što možemo napraviti. I rekli smo, ajmo pokušati sa tom poslovnom utrkom koja je u biti vani već uobičajena praksa preko 30 godina i vidjeli smo da su tvrtke vrlo pozitivno na to odreagirali i njihov management i da su se masovno uključili. Pitam se što će biti sljedeće godine s obzirom da se na prvu utrku prijavilo 1000 i nešto ljudi iz preko 80 tvrtki. Sljedeće godine planirate i više utrka. Evo imamo trkače, možemo odmah pokazati one koji vježbaju evo ovako rano ujutro. Sljedeće godine planirate čak nekoliko utrka u cijeloj Hrvatskoj. Tako je. Planirani razvoj je da B2B utrke idu kroz cijelu Hrvatsku, ukupno 4 utrke. Završna bi opet bila u Zagrebu, a ove 3 ćemo definirati u najskorije vrijeme nakon što utrka završi. Smatramo da ne samo u Zagrebu, nego i sad u ostalim dijelima Hrvatske pokret trčanja se dosta razvija. Vrlo je pristupačan svim ljudima. Ne trebate puno niti vremena, niti puno neke opreme da se time krenete baviti. Samo je bitno dobra volja i da vas neko malo pokrene, da malo budete aktivniji, agilniji i da dobijete tu želju da se izvučete iz kreveta što je moguće ranije i krenete trčati. Iz kreveta, stolaca i iz onog našeg uobičajenog komoditeta gdje smo statični i ne krećemo se, mi danas ovako u prilično poslovno odjeveni, ovako u košuljama i Dijana u sakou, ali spremili se jesmo, tako da ćemo krenuti u trčanje, barem za zagrijavanje za ovu utrku danas. Danas u Maksimiru u 18 sati, poslije toga i after party uz finu klopicu, pa ako već i niste prijavljeni na utrku, dođite navijeti. Ajmo mi lagano u jogging jedan jutarnji. Bok! Bok! Bok, Jelena, doći ćemo ali na after party. Mi ćemo doći na ovaj after party. Na klopicu.